I evo te naše zamjene, dakle umjesto Marina Mijaljevića, voditelja mladih kategorija košarkašica FSV-a, tu je pomoćni trener seniorske ekipe i također jedan entuzijast, organizator kluba, Siniša Kuhar. Siniša, lijep pozdrav i vama. E, pozdrav vama i svim gledateljima. Da, naravno, Mija Ratković i dalje s nama ostaje u studiju kao poveznica tako kadetske seniorske momčadi ekipe. E, Siniša, nije Mija jedina takva mlada igračica u prvoj ekipi FSV-a. Ove godine promovirali ste još neke mlade igračice. Pa nije. Mi imamo u principu u seniorskom rosteru 8 igračica koje imaju kadetski ili juniorski staž. Znači, prosjek godina naše ekipe je ono izuzetno nizak, 19,5 godina. I obzirom na to, rezultat koji smo mi evo, napravili kroz ovu polusezonu je stvarno ono zadovoljavajući. I nemam šta reći, evo, to je veliki vjetar u leđa za ovaj drugi dio sezone. Da, evo komentar sezone, dakle nakon prvih 9 kola, čini mi se, tako imate 5-5. Omjer 5-4 ili? 5-5. Nakon 9 kola? 4-4. 5-4. 5 pobjeda i 4 poraza. Dakle, to je jedan jako lijepi omjer. Puno bolje nego proteklih sezona kad ste nekako kuburili uvijek pri dnu ljestvice. Vidi se taj neki novi vjetar koji smo najavili još prije nekoliko mjeseci. Dio nove uprave, novi treneri. Nekako sve to lijepo izgleda. Pogotovo i taj neki popratni dio programa koji na neki način organizirate svaku utakmicu, svaku domaću utakmicu. Pa evo, krenuo bi nekako redom. Prvo, možda ovaj sportski dio. Stvarno, prije sezone nam je jedan od osnovnih ciljeva bio da se ne dovodimo u situaciju kako je bilo prošle godine, a to je da se uđe u golu borbu za opstanak u ligi, jer onda je to vrlo teško psihički, vrlo je to teško onda razvijati mlađe igračice i u principu evo, smo uspjeli u tome praktički već tu na polu sezoni. Da nam je neko prije sezone rekao da ćemo pobijediti to što smo pobijedili, ono, potpisali bi odmah bez puno razmišljanja. I zato kažem, sad smo nakon ove pobjede protiv Zadra Plus, koja nam je bila vrlo važna, u jednoj, mogu reći, malo komotnijoj situaciji, jer smo svjesni da ove godine nemamo tu kvalitetu za napadat sam vrh lige, ali smo negdje u sredini, skupljamo iskustvo, pratimo, razvijamo i u principu pripremamo već nekako priču za iduću sezonu. Sve ono što se najavilo prošle, odnosno pred par mjeseci ovdje, praktički gotovo sve je realizirano. Što nas najviše veseli, a ja mislim da i igračice, je da su ove godine na domaćim utakmicama je sasvim jedna drugačija atmosfera, jedna pozitivna energija je oko kluba. Mi vodimo stvarno našu internu evidenciju, onako dosta realnih brojki posjete domaćih utakmica i evo sa zadnjom utakmicom smo praktički blizu 1000 ljudi koji su bili na domaćim utakmicama bodrit naše cure i to je nešto zbog čega se stvarno isplati to raditi i vrlo nam je drago da ljudi evo, prepoznaju ovaj silan trud koji je uložen u zadnjih par mjeseci i što evo, u jednom pozitivnom tonu odlazimo na ove božićno-novogodišnje blagdane. Da čujemo Miju, seniorski dio priče, znači kadetkinja, seniorka, kako su te prihvatile starije igračice? Ovo nije tvoja prva sezona. Čini mi se da si prošle godine također participirala, igrala i tu seniorsku ligu. Dakle, kao vrlo mlada, dobro, i ostatak lige je mlad, nema tu puno starijih igračica, ali evo, kako su tvoje iskustva? Pa, starije cure imaju puno razumijevanja i strpljenja za nas mlađe. Znamo nekad pogriješiti ili se jednostavno ne snađemo, ali svi imaju stvarno ono strpljenja, tako da mi je ugodno i svi su pozitivni, tako da... A koja je razlika igrati utakmicu kadetske lige ili seniorske? Pa, ili to je velika razlika? Seniorska igra je puno brža i igračice su fizički jače i kvalitetnije, dok u kadetskoj mi ipak malo lakše imam veću odgovornost i to je to. Na kojoj poziciji inače igraš i kako si ti zadovoljna evo, ovom sezonom ovih prvih 10 kola?
Pa evo, završavamo ovu polusezonu zapravo sa jako dobrim rezultatima. Svi smo zadovoljni i to zapravo pokazuje koliko se trudimo i koliko treniramo. A kako trenirate? Imate nove trenere i Tedija Delača kao prvog trenera i Sinišu Kuharića kao njegovog pomoćnika. Pa, na primjer, naspram prošle godine puno su intenzivni i kvalitetni treninzi i to se vidi na samom našoj igri i na terenu. Jako smo puno napredovale i jednostavno smo zahvalne i sretne što imamo takve uvjete. Kako su ti osobno zadovoljna svojom igrom ovih prvih 10 kola? Jesi li igrala? Koliko si igrala? Pa mislim da sam dovoljno igrala i dala sam sve od sebe u svakoj utakmici. Može biti uvijek bolje, ali zadovoljna sam kako je sve prošlo. Koja je utakmica nekako bila najteža od ovih 10, odnosno 9? Pa mislim da protiv Dubrovnika, pošto igračice su dosta agresivne i onda... Da, i najbolje u Hrvatskoj, da, tako, je. Posljednjih nekoliko sezona. Siniša, spomenuli smo ovaj popratni program tijekom između četvrtina, pogotovo na povremenu. Nešto vrlo inovativno što baš ne vidimo na drugim utakmicama drugih klubova Rijeke, pa i puno šire. Pa mislim da se šire sigurno vide te stvari i ljudi to rade. Mi smo od prvog dana htjeli napraviti od naših domaćih utakmica jedan događaj koji je onako family friendly i koji svaki ima jedan dodatan program, ne sam i sportski, ali u principu da ljudi nešto upoznaju, vide, da praktički i klub bude možda jedan kanal za promociju određenih mladih talentiranih ljudi koji rade fantastične stvari, ali ne dođu do medija ili do tih ljudi. Tako da mi smo od prvog dana za svaku utakmicu imali nekakav dodatan program, da li prije utakmice, da li u poluvremenu. I mislim da smo u tome itekako uspjeli. Moram tu spomenuti, evo, možda ću nekog i zaboraviti, ali moram spomenuti, evo, da smo zadnju utakmicu protiv Zadra bila je humanitarna, skupilo se stvarno dosta hrane i higijenskih potrepština za socijalnu samoposlugu, što, evo, stvarno hvala svima koji su se tu odazvali. Isto moram reći da je jednu fantastičnu atmosferu napravio i mladi Viktor Čandrlić Jajaš, koji je otpjevao a cappella hrvatsku himnu i ono, mislim da su svi se naježili u dvorani od te emocije. Prije njega smo imali Kristijana Trampuža koji nam je ispromovirao svoju pjesmu. Imali smo bubnjare Rijeroka, imali smo naše klince i klinke iz naših škola košarke i u principu svaki put imamo jednu dodatnu dimenziju u svemu tome. Imate jednu vrlo izbalansiranu seniorsku ekipu sastavljenu od spoja iskustva i mladosti. Ali moram priznati da ste izuzetno pogodili s pojačanjima ove godine. Tri glavna pojačanja, Katarina Trehub, Nerea Brajac i Ivona Krakić, doista nose momčad, svaka na svojoj poziciji. Čestitke na tome. Pa pogodili. Nije to ono srećka da uđeš u loto pa pogađaš. Ako se radi ozbiljno, onda se prije sezone itekako dobro raspitate o potencijalnim pojačanjima. O svima njima smo jako puno znali, o svima njima smo se jako puno raspitali i kao što sam već zadnji put rekao ovdje, nisu one slučajno u ovoj priči. Točno smo znali šta ćemo dobiti od koje igračice. Za sad se ovo pokazalo kao vrhunske, ne samo košarkašice, nego vrhunske ljudske kvalitete koje trebaju biti pogotovo pored ovako mladih košarkašica i sportašica da budu primjer i da od njih uče o svim tajnama, recimo, profesionalnog bavljanja sportom. Isto tako, za ubuduće ćemo na isti takav način dovoditi igračice i u principu želimo stvarno stvoriti jednu kvalitetnu ekipu, ne momčad, nego ekipu koja osim tog košarkaškog dijela ima i ljudske kvalitete, jer onda se to tek prelijeva i na publiku, i na teren, i na treninge, i na pristup treningu, i na pripremu, i na sve drugo. Mi je delili ove nabrane igračice neke korisne savjete na treninzima, na utakmicama? Pa da, stvarno uvijek nam kažu ako nešto pogriješimo, lijepo ono, sve nam stvarno lijepo kažu, tako da nam to puno znači, nama mlađima pogotovo. Dobro ti ide u karijeri do sada. Gdje se vidiš u nekoj budućnosti? Hoćeš li se ozbiljno baviti košarkom? Pa ne znam još točno, ali svakako se vidim u košarci.
ali imam tek 16 godina, tako da je košarkaški put tek ono ispred mene. Živiš li inače košarku? Nekad je to bilo uobičajeno. Danas vidim da možda baš i nije tako, dakle neki igraju košarku, a možda ni toliko ni ne prate. Pratiš li ti ovako osobno košarku, gledaš možda na televiziji, imaš nekog uzora, neku košarkašicu, nekog košarkaša? Pa iskreno baš i ne pratim, ali mogu reći da su mi uzori jednostavno svi sportaši koji svojim trudom i zalaganjem postižu svoje ono, zacrtane ciljeve. Mm-hmm. Što će se dešavati u idućoj polusezoni, još jedna utakmica do kraja kalendarske godine. Evo ovaj petak putujemo u Split, igramo sa Kažlom. Utakmica u kojoj idemo bez opterećenja i ono rezultatskog imperativa. Ja mislim da je to dobro i mislim da ćemo odigrati dobru utakmicu, pogotovo zato što mogu Cure biti opuštene i uživati u toj utakmici u košarci. Normalno program sportski se nastavlja. Kroz ove zimski period će biti poneke rošade unutar kluba što se tiče rostera. Isto tako radimo na dovođenju jedne ili dvije igračice koje bi trebale upotpuniti kvalitativno sadašnju ekipu. I u ovoj drugoj polusezoni ono, jedan od želja, neću reći, želja nam je da učinimo sve da prođemo na Final Four kupa, a ovo ostalo imamo stvarno komotnu situaciju da evo i razvijemo i mlade igračice i već pomalo slažemo nekakvu fizionomiju ekipe za dogodine i to je to što se tiče sportskog dijela. A što se tiče ovog ostalog dijela, naravno da su u pripremi mnoga iznenađenja, neću ih sad najavljivati, ali sigurno je da ćemo svaku utakmicu imati jedan dodatan i program, jednu dimenziju koju ćemo biti samo nastaviti ovaj ritam od ove polusezone. Odlično. Za one koji možda još uvijek do sada nisu čuli za tu vašu sportsku priču, lijepu sportsku priču, evo kažimo gdje igrate inače? Igramo u sportskoj dvorani 3. maj, dole na Kantridi. Dvorana koja prima 350-360 sjedećih mjesta, što je realno optimalno za žensku košarku i jedan od ciljeva nam je da evo, na jednoj od sljedećih utakmica ono, napunimo dvoranu ono, do zadnjeg mjesta, jer mislim da to zaista ove cure zaslužuju, da svi zajedno zaslužujemo i da praktički sa time okrunimo evo, cijelu ovu sezonu. Da, eto, pozivamo sve gledatelje. Neka vas naravno prate na vašem Facebooku, na Instagramu, Košarkaški klub FSV. Tamo će saznati sve informacije. Neka dođu na utakmice, doživjeti jednu doista ugodnu i lijepu, neobičajno lijepu i toplu atmosferu. Mislim da je bilo bolje da ih Mija pozove kao igračice. Tako je, evo, Mija za kraj. Evo. Poziv je tako svima? Pa, evo, zahvaljujem se svima što nas podržavaju u svemu što radimo. To nam stvarno puno znači i jednostavno nam je puno ljepše igrati u takvoj nekoj sportskoj atmosferi. Naravno, eto, hvala još jednom na razgovoru, puno uspjeha klubu, mi je tebi osobno i u budućnosti. Hvala još jednom. Hvala.